Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi podcast. Sa mnom je danas Jelena Mandarić, magistra nutricionizma i velika zaljubljenica u glazbu. Bok Jelena, hvala ti što si tu. Bog te, hvala ti puno što si me pozvala. Možeš nam se malo predstaviti? Može. Dakle, Jelena Mandarić, magistra nutricionizma i znanosti o hrani. Pa da, zapravo glazba je nešto što mene prati cijeli život. 15 godina sam svirala u crkvi, vodila dječji zbor, od toga samo 9 godina, skoro. Tako da imam glazbenu karijeru i u tom području i u području sviranja, odnosno pjevanja u bendovima. Svirala sam, odnosno pjevala sam na korzu, pjevala sam čak i prijateljici u svatovima. Odlično. I eto sad trenutno pjevam u Hrvatskom pjevačkom društvu Lipa i tako povremeno sa prijateljima kada se nađemo, malo muziciramo i to je to. Bogat glazbeni život. A reci mi, je li u svim tim godinama glazba imala terapijsko djelovanje na tebe? U kojim te trenucima dizala, u kojim te trenucima možda je bila tu za tebe, rame za plakanje? Jesi li imala takvih snažnih iskustava s glazbom? Apsolutno. Mislim da svaki umjetnik, odnosno bilo ko se bavi na bilo koji način sa glazbom ima te trenutke, jer mislim da mi doživljavamo glazbu na jedan poseban način, ako proživljavamo zapravo sve te tekstove, riječi pjesama. Mislim, ja sam učila španjolski uz Shakiru, tako da to je isto jedno pozitivno iskustvo, ali ovako pa mislim svaki dan ona mene diže, svaki dan me oraspoloži, motivira me, ne znam, kad sam onako umorna, kad mi se ništa ne da, onda si upalim nekakve pjesme, čak imam i momente kad sjednem za pijanino pa onda malo krenem svirati. Tako da bilo koji oblik sviranja, pjevanja, slušanja glazbe djeluje terapeutski na mene. Naravno, ako pogledam sad ovako unazad, od djetinjstva pa do sada zapravo je muziciranje bilo 90% moja aktivnost u slobodno vrijeme. Tako da uvijek kad god sam se družila sa prijateljima, uvijek je bilo nešto vezano za glazbu. Smo se snimali, pjevali, svirali, pisali pjesme, svašta nešto. Mislim, i prve ljubavi su započinjale i završavale uz glazbu, naravno, kao i kod svih. I u doba adolescencije, odnosno kroz srednju školu, mi je glazba bila isto dio, odnosno način na koji sam se kreativno izražavala. Utjecala je i na način mog izražavanja kroz odjeću, što se ne bi danas reklo. Ali da, definitivno je veliki dio mog života i svakodnevnice prije svega. Idemo se sad malo ipak vratiti na PER-OS, odnosno tvoje nutricionističko savjetovalište. Reci nam u par kratkih crtica što sve tamo nudiš. Može. Pa prije svega nudim edukaciju i podršku ljudima na putu do usvajanja zdravih navika. Pišem planove prehrane. Imam i onu, kako ljudi vole reći, pametnu vagu koja mjeri sastav tijela. Znači vidimo koliko osoba ima mišića i masnoća i još neke druge vrlo korisne informacije. I evo sad krećem sa grupnim radionicama i veselim se tome. To je to. Baš lijepo. Želim ti puno sreće u tome. A reci mi, čula si za holistički pristup i vjerujem da i sama stojiš iza te filozofije kada osobu gledamo kao biopsihosocijalno biće, odnosno osobu u cijelosti. I da bi čovjek bio dobro, zapravo mora brinuti o različitim aspektima u svom životu. Pa tako mora se baviti sportom, mora biti fizički aktivan, mora biti u prirodi, zdravo se hraniti, ali i paziti na svoje mentalno zdravlje. I bilo bi idealno kada bi to radio kroz umjetnost, kroz neki oblik umjetnosti. Pa na koji način ti u privatnom životu spajaš nutricionizam, odnosno znanost o hrani i glazbu? Pa znaš šta, ja sam to spajala čak i puno prije nego što sam upisala nutricionizam, samo što nisam bila svjesna toga. Jer naravno kako sam došla na studij pa sam onda proanalizirala sve svoje prehrambene navike, uvjerenja, stavove. I onda sam skužila da zapravo sam jako loše jela. Ali ono što me cijelim putem vodilo je bilo to da kada bi recimo imala nekakve nastupe, sama znaš koliko je teško
kada su cjelodnevne pripreme, intenzivne pripreme za nekakve vrlo važne nastupe, natjecanja. Jednostavno čovjek mora biti fizički spreman, ali naravno i mentalno. Sad, u tim trenucima, s obzirom da je to sve onako započelo u toj nekakvoj srednjoškolskoj dobi, glazba je bila ta koja je naravno iz mene izvlačila ono najbolje. I zbog toga sam ja, umjesto da bi se okrenula na sliku svog tijela i razmišljala ako sad pojedem ovaj obrok, narašće mi stomak i svi će gledati u moj stomak, kako ću ja tako nastupati. Došla vrlo brzo, nije mi puno trebalo, do zaključka da ja neću moći odraditi taj nastup ako ja ne budem sad jela. I znači do toga da jednostavno hrana je prioritet prije onoga kako ja izgledam. Naravno, bitno je dobro se osjećati u svom tijelu, ali je vrlo bitno i biti svjestan da je hrana to gorivo koje nam je vrlo bitno za život, prije svega za normalno dnevno funkcioniranje. Tako da nije bilo tih nastupa, da nije bilo tih svih, ali zaista, mislim, to je 15 godina ozbiljne glazbe, da to tako kažem, i probe više puta tjedno. Velika je odgovornost bila svirati na misama ujutro, pogotovo kad bi dolazila iz noćnog života, jel? Tako da bila sam vrlo rano svjesna važnosti hrane, što recimo danas vidimo na društvenim mrežama, da je dosta onako malo iskrivljena slika, jer su, reći ću, djevojčice, ali znači mlade žene, mislim ima i njih starih, ali imaju krivu percepciju o svom tijelu, čak i možda im nedostaje znanja o prehrani, o važnosti hrane i jednostavno tu se nekako spojila ta ljubav i nutricionizma i glazbe i tako sam došla do zaključka da jednostavno jedno i drugo ide zajedno. Da. Koliko god ljudi možda ne razmišljaju o tome, glazba utječe na nas. I na naše fizičko, i na mentalno, i na socijalno zdravlje. Apsolutno, slažem se, da. A evo, za kraj nam možeš otkriti koji je tvoj recept za zdrav duh u zdravome tijelu? Pa evo, bit ću vrlo kratka jer mislim opet mogla bi o tome pričati jako dugo. Ono što je najvažnije je ne preskakati obroke prije svega. Educirati se o tome što znači pravilna prehrana i kako je ona primjenjiva u životu osobe. Mislim, u tvom životu, u mom životu, jer za svakoga to znači nešto drugo. Svi mi volimo neku drugačiju hranu, drugačiji način pripreme hrane i jednostavno nutricionizam je takav da se treba prilagoditi svakoj osobi. A sigurno nam je nekada dopušteno nešto i slatko gricnuti. Naravno, mislim, ja jedem čokoladu svaki dan. To je sigurno ona zdrava čokolada. Ma ne postoji zdrava čokolada. Čokolada je čokolada. Može biti nezdrava jedino ako ju jedemo onako stvarno u prevelikim količinama. Bitan je balans uvijek, je li tako? Tako je, da, tako je. Da se ja vratim na glazbu. Što se tiče same ove moje slike o tijelu što sam sad spomenula, istraživanja su isto pokazala da je muzikoterapija jako korisna kod osoba koje imaju anoreksiju, nervozu. Konkretno naišla sam na jedno istraživanje koje je pokazalo da im se smanjila razina anksioznosti nakon tih njihovih obroka što imaju u sklopu terapije. Jednostavno im je distraktirala misli i te negativne emocije koje im se dešavaju nakon obroka, kada oni zapravo žele to ili izbaciti iz svog tijela ili im se javlja osjećaj krivnje. Tako da definitivno ima puno pozitivnih utjecaja ako primijenimo bilo koji dio zapravo muzikoterapije ili bilo koje druge art terapije kod poremećaja u prehrani. Apsolutno, da. Hvala ti, Jelena, puno što si danas bila moja gošća i što si mi puno toga zanimljivoga danas rekla. Nema na čemu. Hvala tebi puno još jednom što si me pozvala. A vi, dragi gledatelji, svakako zapratite Per Oz i dođite kod Jelene u savjetovalište po savjet ili dva i kliknite na link u opisu ovoga videa jer ćete naći
poveznicu za edukaciju, odnosno naći ćete paket praktičnih aktivnosti koje možete provoditi u svom radu s djecom, a te aktivnosti su naravno povezane s elementima muzikoterapije, odnosno muzičke edukacije. Do nekog sljedećeg puta, lijep pozdrav!